u ovom slučaju, možda je to glupo za reći, ali kao da je taj odlazak ili ta nesreća koja se dogodila Eriksenu, koji je njihov glavni igrač i, i, i najbolji igrač i najpoznatiji igrač, jer kad pogledamo ove sve ostale igrače ko, ko ono baš zorno prati <laughs> sve evropske lige, onda ćeš znati i te igrače iz Danske, ovaj, za razliku od Eriksena, o kojeg svi znaju. Svi znaju sve. Eriksen, da. I, I njegovim odlaskom tojest nesrećom koja mu se dogodila, oni su dobili tu nekakvu dodatnu snagu i, i, i u igri jednostavno igraju bez, bez nekog razmišljanja ono onako srcem, trkom, svojim zalaganjem na terenu i prolazi im to. Pitanje je da li će to biti dovoljno protiv engleza ali kažem potpuno neopterećeni igraju ne samo ne samo u smislu tome da su napravili rezultat i da nemaju ovaj, problem s time da sad ako ispadnu od Engleza da će to biti nekakav uh, društveni da, problem u Danskoj da. e, nego igraju na terenu između sebe, kažem igraju neopterećeno, a s druge strane ja vjerujem da ima čak i taj jedan moment psihološki gdje su ono tim događajem što se dogodilo Eriksonu, ono, oni na neki način sretni da su na terenu i, i, i igraju slobodno i bez, bez da, zato i mnogi kažu da ih podsjeća na 92. kad su praktički da, splaže, pokupljeni raspala se Jugoslavija i oni su zapravo upali na turnir, ni krivi ni dužni što se kaže, doslovno su ih tražili, tražili di ste, je tražili od iste momci, ajmo ovaj, da. moramo ići na, na europsko i poslali prvaca. Pa, da to se ne događa <laughs> često ali vidjet ćemo ovaj da li to može, može se povući paralela ovaj, sa tom generacijom i tim slučajem iz 92 ali u svakom slučaju i oni su ovdje zasluženo posebno kad se uzme u obzir da su izgubili prve dvije utakmice da, treba se vratiti nakon toga, tu se, koju, toga, tu se nisu Trebali i vjerojatno i ne bi izgubili protiv Finaca da, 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 da se je nije dogodilo, da. Normalno, jel? Ova, I oni su se vratili sa, uz malo sreću i, i raspored ovih drugih momčadi sa tri boda, to je sa jednom pobjedom prošli dalje. I evo, dogurali su, kažem, opet potpuno zasluženo, igraju jedan vrlo pragmatičan nogomet, imaju par fantastičnih ovaj, igrača. Fosberg je igrač koji ne okljeva isto tako kad mm -hmm. možemo ga povući paralelu sa kijezom, ne okljeva nijednog trenutka ovaj da šuta prema golu. U biti svjestan da, da je tamo u napadu i da kad lopta dođe do njega da on treba završiti. I za sad to radi odlično. Vidit ćemo, vidit ćemo što će zato će, će biti jako zanimljiva utakmica i ovaj, dobra je uvertira, danas svi pričaju o to toj izjavi Kaspera Šmajhela koji je rekao uh, na pitanje novinara, uh, ali kad je to trans, uh, trofej bio kuće, it's coming home, ali nije nikad ni bio kod vas. A dobro, ali to je jedna lijepa... Ovaj, A dobro je mi odgovorio. Je, dobro je odgovorio, Možda je to je mada, rekao. mada ne znam koliko mu je to pametno s obzirom da ipak igra u Premiershipu i da ovaj može imati sada... Ma već je on navika na te njihove medije tamo. <laughs> negativne ovaj, i komentare i, i... Možda mu je tata dao nekakvu ono, snagu da to šta ima veze, recimo. Pa dobro, očito je htio ovaj, s jedne strane uh, upozoriti da oni nisu tamo niti topovsko meso, da ih neko ili što god već pojede. Da. I da su zasluženo i pošteno došli do tog polufinala, nema praktički niti nekih repova za njihove utakmice i pobjede i, i da svakom slučaju zaslužuju respekt i mislim da je prvenstveno zbog toga ta izjava koja kažem, ono, u tom, smislu, u tom situaciji ima smisla. Ali vole oni pocijeniti Engle iz protivnike. To je ovo, imali smo pa i mislima da... situaciju u Rusiji kad... Pitajmo se ko. Ja ne vjerujem da igrači podcjenjuju niti njihov izbornik, ali ako pričamo o nekakvoj javnosti, o medijima, o navijačima, dobro, to je takav, ovaj, može biti takav narod i mogu imati ovaj, možda i kroz povijesti nekakva i za pravo to biti takvi, međutim, bez obzira kako god oni to ovaj, definirali, kako god se ponašali, podcjenjivali ili ne, na terenu je ipak 11 protiv 11 i to će biti o, o, odlučujuće kako će završiti ta utakmica. Da, vidjet ćemo li oni. Oni istričati u finalu protiv Italije ili će to biti Danska, ali u svom slučaju e, to je ono utakmica života, za mnoge će biti e, na Vembliju u finale Europskog prvenstva.